Pa dakle, ovdje je očito riječ da je kad si dijete pravih ljudi, zakon je zapravo samo jedan oblik smiješne prepreke, jer ovaj slučaj nam zapravo pokazuje dvije Hrvatske, jednu Hrvatsku privilegiranih rođenjem bez ikakve zasluge i jednu drugu Hrvatsku koju predstavlja ova hrabra policijska službenica, hrabra zato što nije pristala na bilo kakav oblik zastrašivanja. Jer hrabra policajka je žena koja se bori za pravdu u ovoj državi, živi vjerovatno nekakav ideal noseći, dakle, ovaj grb, dok ova prva Hrvatska je sve ono protiv čega se mi na koncu i borimo. I ono što je tragično u cijeloj priči je da taj sustav zapravo ne štiti nju, već štiti one poputane. Dakle, privilegirane ne zbog svojih zasluga, nego zbog svoga rođenja. Mi smo u posjedu izvješća, dakle, na odluku općinskog državnog odvjetnika. Tu imamo nekoliko stvari koje jesu simptomatične, no prije cijele te priče ne znam da li je konkretno vladajuća većina jedan dužnik samom Medujiću, ako se sjetimo one afere sa Milićem i zapošljavanjem u Hrvatskim šumama. Ono što je neuobičajeno je da je činjenica da su zapravo šefovi odgovarali policijsku službenicu da to ne prijavljuje, a kad se ona odlučila, onda su umjesto da postupaju po njenome izvješću, što je standardna policijska procedura, tražili su od nje da podnese kaznenu prijavu na zapisnik, što nije normalno niti je uobičajan postupak kada se radi dakle, o policijskom službeniku, odnosno službenoj osobi. Apsurd je u ovoj cijeloj priči da umjesto da službe krim policije podnese svojevrsnu kaznenu prijavu protiv Dujičke, oni podnose opće posebno izvješće na odluku općinskog državnog odvjetništva i nije ni čudo da je općinsko državno odvjetništvo tako odlučilo, jer očito ne žele oni biti oni koji će rješavati određeni prljavi politički veš koji ovdje svima nama se čini da on ovaj postoji. Šta to znači? Šta vam se čini? Znači šta, da je, ako su tražili policajke da podnese kaznenu prijavu, šta, da joj nisu vjerovali? Pa očito da joj nisu vjerovali. Da ne prijavi, šta? Pa očito, dakle, sasvim je jasno da imamo slučaj unutar kojega građani za najbanalnije stvari plaćaju kazne, za najbanalnije stvari odgovaraju. Ovdje imamo jedan vrlo jasan primjer koji je čak i dokumentiran. Dakle, psovanje policijskog službenika, pokušaj gaženja policijskog službenika i na koncu činjenicu gdje se stvorio dojam da se policijskom službeniku ne vjeruje. Nego da se vjeruje tom nekom tamo koje je, eto, ispričao se, pa isprika vjerovatno važnija i vrijednija od samoga slova zakona. Pa je onda i službene osobe koja je dužna provoditi taj zakon. Što nam pokazuje, dakle, ponavljam opet, mi smo u posjedu konkretnog izvješća i znamo konkretno o čemu se u cijeloj toj priči radi. I evidentno je da ovdje se određene stvari prekrivaju i zato sam i započeo ovo svoje izlaganje s tim da očito da je ova prva Hrvatska privilegiranih po prezimenu bez bilo kakvih zasluga pregazila ovu drugu Hrvatsku koja pokušava uvesti red i provoditi na koncu slovo zakona. Možete samo precizirati, imate kako izvješće i što stoji u tom? Dakle, koji autor, mislim, čije je to izvješće i što stoji u tom izvješću? Dakle, u izvješću stoji sve ovo što u velikoj mjeri što su medijska, dakle, naklapanja unutar samih tekstova, poprilično vrlo jasno izlazi na vidjelo činjenica da ovdje je neko nešto išao prikriti. Jer se odstupilo standardne procedure, dakle, koja je inače u različitim slučajevima onako kako je. Čije to izvješće? Pa dakle, imamo izvješće, dakle, izvješće na odluku općinskog državnog odvjetnika, gdje stoji konkretan redoslijed svega, točno svega onoga što se dogodilo, dakle, vrlo jasno. I šta u tome stoji da je bilo pritisaka na policajku da... Pa unutar cijele te priče, dakle, jasno stoji da ono što u medijima je i pisalo, da je policijska službenica zapravo odlučila podnijeti kaznenu prijavu, jer su, eto, Dujići netko koji je broj jedan u svemu i da može ona sama imati problema zbog toga.